Dobrodošli u Zataše, dragoljubnu tehničku školu Rudolfa Perešina, Velika Gorica. Poletite s nama. Bog svima, ja sam Magdalena i danas ću vam predstaviti ZTŠ. Zračni promet je najmlađa prometna grana koja se zadnjih par desetljeća počela naglo razvijati. Naša škola smjesta se u prekrasnom gradu Velikoj Gorici, točnije u ulici Rudolfa Pezira broj 6. Učenici na izboru imaju tri obrazovna smjera. Zrakoplovni prometnik ZP, zrakoplovni tehničar i instrumenti radio i elektroprema, te zrakoplovni tehničar ZIM, zrakoplovi i motori. Zrakoplovni tehničari IRA i ZIM-a školuju se prema strukovnom kurikulumu, naravno kroz modern pristup, jer je ZTŠ uvijek u koraku s vremenom. Zrakoplovni prometnik, ZP. Zrakoplovni prometnik bavi se prihvatom i otpravom putnika i prtljage, nuđenjem usluga putnicima, izradom cijena prijevoza, te vođenjem i brojem drugim. Zrakoplovni tehničar IRE, instrumenti, radio i elektroprema. Zrakoplovni tehničar ZIM, zrakoplovi i motori. Obavljanje posla na održanju, obnovi i remontu zrakoplova. Organizira održanje, popravke i kontrolu ispravnosti zrakoplova. Pregledava motore, dijelove zrakoplova i instrumente. Učenici na izboru imaju tri strana jezika, njemački, engleski te talijanski.